Pelješca, mislim da će život na Pelješcu biti puno jednostavniji, da više nećemo biti vezani za trajekt, da više nećemo morati čekati na dvije granice, jer to čekanje je nekad bilo od 5 minuta do 2,5 sata. I to je stvarno bilo iscrpljujuće. I to stvara jednu ogorčenost u čovjeku koji živi tu.